smo dobili svi, nadam se da ste pročitali, ovdje i dopise kako udruge razvojačanih branitelja, tako i sindikata uposlenih u srednjim školama i sindikata u osnovnim školama. E sad, čudi me da kolega rekao to nije spomenuo, jer znam da su ovi sindikati kontaktirali ovaj kolege, da u osnovnim školama, da je to ministar i predsjednica vlade, obećano, oni su to naveli ovdje u svom dopisu, koji sam ja dobio, znači, od službe, ovdje, znači, piše ovako, čiteću dio, također nam je usmeno obećano da će se napraviti povrat dijela plaća za svibanj i lipanj umanjenih ovim zakonom. Nacrt zakona je proslijeđen predsjednicima tvornica sindikata i tako dalje. E, stoga su oni i predložili ovdje taj jedan novi članak, jel, da se to unese u ovaj tamo članak 6, pa i da to bude, ne znam, jedan nastavak, još jedan stavak, da se to vrati. Znači, to bi uzeo čuti, evo tu je ministar, predsjednik vlade, da je to tako. Ja sam to uzeo tako od njih, da je to, oni su napisali, da su s vama razgovarali, ja ne znam jesu ili nisu, ali evo ovdje predstavno imamo, znači, pisani trag koji je potpisao, znači, predsjednik sindikata osnovnih škola u Županiji zapadno Hercegovačkoj. Evo, ja podržavam ovako ovaj prijedlog. Odnosno, imamo konkretan prijedlog da se razgovaralo ili dogovorilo, kako sam rekao, sa sindikatima da će 10% situacije prema tome biti nakon prestanka stanja opasnosti vraćen. Jedan od amandmana izričito to traži, kao što traži dopis sindikata, jer mi se srednjih škola izričito, ali i osnovnih na sličnom tragu. Mi smo razgovarali sa predsjednikom, odnosno predsjednikom sindikata srednjih škola i predsjednikom sindikata osnovnih škola. To je potpuno jasno da nikakve nema dvojbe da je neko mogao krivo shvatiti ako je ili pročitao zakon ili unutar sindikata članstva i unutar škola razgovarao na ovaj ili onaj način, imao informacije od predstavnika sindikata koji su bili na tom sastanku, da se ta mjera odnosi samo na 2 mjeseca. I sad me prosto čudi, a evo, vjerujem gospođi Lovrić, koja kaže da su nju kontaktirali ljudi koji nemaju pojma, koji misle da je to mjera koja će biti trajna. Tako je. Što znači da ta komunikacija između predstavnika koji su s nama odgovarali i koja članstva nije bila onda baš bez šumova. A sam prijedlog da se u zakon unese jednom točkom, dakle, umanjujemo plaću. I to je onaj jedan regulatorski element koji svaka vlast, znači, mora, kad se susretne sa proturječnostima društvenim, uvažiti, regulirati, dakle, solidarnost, jedan taj regulacijski element. I jednim člankom izdvajamo sredstva solidarnosti, a već drugim kažemo vratit ćemo. Sad se postavlja pitanje, je li to uopće solidarnost? Je li to uopće korektno prema javnosti? Da će nas neko smijati? Ja sam spomenuo, nekom je takav prijedlog već ranije iznosio, da sam ja spomenuo ovako jednu zgodnu, čuli ste gledat u prispodu, šalu, vic, kad je jedan dosjetljiv roditelj djeci uveče rekao, kod djeco ko neće večerat, daću mu 5 maraka. I svi ono, neću ja, neću ja, mu 5 maraka. Ne spahao, jutro gladni, sjeli za stol, on kaže, eto će doručkovati, treba mi dati 5 maraka. To bi bila stvarno jedna jeftina farsa, jedan loša mađioničarska predstava koja bi vrijeđala po mom sudu inteligenciju ljudi i ja nikad se ne bi usudio niti pristao potpisati jedan takav prijedlog. Mi ćemo danas biti vini, pa ćemo se organizirati, ali nam to se treba raditi. To dakle nema nikakve smisla. Mi jesmo u razgovoru sa sindikatima rekli da ćemo po prestanku ovih mjera, odnosno stanja opasnosti, nastaviti razgovor.
I ako bude takvo stanje proračuna, ako budu takvi prihodi, to danas niko ne može prognozirati kakvi će biti, otvorit ćemo razgovor i o tom. I o povratu, i o podizanju plaća, i svemu drugom što je redovit posao, odnosno redovit ta tema i društveni razgovor. Međutim, isto smo tako rekli, možda nas čeka takva situacija da uopće nećemo imati mogućnost isplatiti plaću, ovisno o tom kakve refleksije ove krize budu veći na proljeće, odnosno na jedan. Znači, mislim da to nema nikakva smisla. Evo, mi ćemo i nakon razmatranja amandmana to je još jedan put ponoviti, ali to ne bi bila organska solidarnost, jedna igra pas. Samo ovo što je predsjednik Vlade govorio, je li ovo solidarnost ili nije solidarnost. Ja smatram u svakom slučaju da jeste solidarnost. Svi smo mi bili u prilici od susjeda, od kuma, bilo koga, ili posudili neke novce da ćemo vratiti, ili smo mi posudili. U tom momentu kad nekome treba, i kad mu neko osudi ili da nekad ne šeće da se udarnost tako mu da, to će mu da. A što u onom momentu, ovo što ste rekli mi prijatelji za vlade, zato ja u ovome svom izlaganju ovo smatram, zato sam rekao, da, među prvim smo dovršili ovog zakona, to svi pozdravljaju, ali se među prvima u smanjivanju plaće. Ne znam kako je vlada federacije na mudar način tumačila poziciju plaća i naknada, ne znam šta tamo za koji iznos je, ali kaže proračunski korisnici na 10, tamo malo stisnu se. I smatram da smo mi ovdje imali prostora, jel? Ovdje vidim kolega je govorio, ne slaže se na nakav način, skinućemo političkim strankama, jer tamo skinućemo svima tamo, gdje se može skinuti. I političkim strankama. Gdje god imamo, znači, tekući prijenos, na poziciji tekući prijenos, pa gdje su ili koje političke stranke, imamo 15 miliona i 298 tisuća lata. Što mislite da smo odatle skinuli 10%? 1 500 000. Upravo ovo što je rekao ministar da nam treba za 12. Niko ne bi osjetio ni političke stranke, ni vas skinuti. Ovo, sve ako treba. Ali mjesni zajedci, ali vijesti. I ovo što je kolekcija govorila i za prijevoz učenika, gdje je milijon i sto, gdje se učenici ne vode, četvrti, peti, vjerovatno neće ni šesti, što kaže ministar. Pola treće, 30%, i tako dalje, i tako dalje. Materijal usluge, 6 miliona 680 tisuća maka, 10% 600 tisuća. Znači, ovo po meni je trebalo raditi u šestom mjesecu, a svi ako treba plaće, bez plaće, bez leđa nam nema naknada, mi zastupnici paušala i tako dalje. Ali kažem, po meni nije trebalo prvo uvjeti. U tom pravcu, kažem, ovo što sam rekao oko ovoga, oko ovoga. Presti, znači, ovaj ste i fakti odluku, vjerovatno što kako sam je, znači ja sam ga odluku, ja sam samo iščitao, gdje kaže ovdje, poštovan na sastavanku predsjednika zemljaka, osnovni srednji škola, predsjednik Vlade, ministar financija i tako dalje, šta je ovdje? Evo, ja samo kažem šta je obećano i onda sam samo predložio, evo ovo što su oni napisali, da se. Evo, replika, zašto ću reći. Može. Još jedno želim ponoviti. Vidio sam i dobio taj dopis. A on će malo pozvati sad na logično razmišljanje. Ovaj zakon je bio urađen, gotov, kao prijedlog pred predstavnicima sindikata. Da smo mi to dogovorili, znači to nije onda zakon. Nema nikakva razloga da to ne bude ako je dogovoreno. Dakle, njihova interpretacija je takva. Međutim, to nema nikakve veze sa onim što smo mi razgovarali. Ima u onom smislu kao sam malo prije razgovarao. Zato još jedan put kažem, da ta mjera koga, usporedba s ovim terminom, kako posudimo, ne skrije, to više nije to vrlo jedno.
kad vi neko posudite novac, on najmanje ruku očekuje da kažete da je on dobar čovjek, da je široko ljuda. A možda očekuje nekakvu kamatu, nekakvu protuslugu itd. Dakle, da, solidarnost po svojoj definiciji kao nekako, je u nekakvom pravnom, društvenom smislu restriktivna mjera. Ona je restriktivna u nekom sad, humanističkom, filozofskom smislu, možemo govoriti. Međutim, nikakva mjera solidarnosti koja očekuje, a moj je nazvod usvrati, koja očekuje uzrat, nije više ta mjera, ne gubi se svoj svoj substanci, odnosno obezrijeđen. Zato ću insistirati da zakon ostane na kao kako smo se zahvaljujem, predsjedniče.